kako ću rad bench, Jafiću? Uhljebiš se dobro u klupu. Onda tražiš hvat koji zavisi od tvoje građe. Ako si širi, onda širi hvat. Moj širi hvat nije isti kod tvoj širi hvat. Ovdje je bitno da uhvatiš šipku što jače. Znači nema ono malo kao njež. Uhvatiš je da cvili kod da brata ženi. Što jače šip, hoćeš da je prelomiš. Onda guraš noge nazad, raširiš ih i cijelo vrijeme ostaješ zategnut. Nakon toga namještaš gornji dio tijela, znači sastavljaš lopatice i guraš ramena dole i nazad. I onda si namješten. Ako si se dobro namjestio, mora postojati prostor ispod donjih leđa. Kad si se dobro uhljebio, onda skidaš šipku bez da gubiš trenutnu poziciju. Laktove guraš uz tijelo, spuštaš polako i onda guraš gore što eksplozivnije. Spuštaš polako, cijelo vrijeme si zategnut, noge su zategnute, guraš nogama, guraš gore, huš! Najvažnija ti je udaljenost od tačke A do tačke B. Ovo ti je sad kad ravno ležiš na benču. Znači ideš dole, op, gore. Dole, op, gore. Vidiš kolika je udaljenost. A vidi sad kad se naštimaš. Znači lopatice nazad, ramena dole. Huš! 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 Vidiš kolika je kraća udaljenost. Koliki je kraći put od tačke A do tačke B. Ovo si ti. Ovo si ti kad ležiš ravno na benču. Spustiš sad šipku dole i dižeš gore. Ali nemaš nikakve potpore od ozdo koja će ti pomoći da izvršiš vježbu. A vidi sad kad se namjestiš. Saviješ se, ramena nazad i dole, sastaviš lopatice, noge što više nazad. I guraš prstima u zemlju. Kad se namjestiš, nema više pomjeranja. Vidi sad ovo. Namjestiš se, op, spustiš težinu ovdje, udubi se dole tijelo, ali kad pustiš, vraća se gore. Znači imaš dodatnu potporu od ozdu. Lakše će ti biti 16 puta u vrat nego nakon. Dođeš fino u subotu navečer, drmneš 140 kila i onda izađeš ugrat ko čovjek.